Dobar dan. Pa evo, kada su me pitali, to jest nazvao me konkretno dečko imenom Amel za ovu konferenciju, ja sam rekao da iz razloga koji će doći kasnije na red kao je neka načela. Makar iz početka sam si mislio, je li to sad još neka od onih konferencija ili ideja koje promoviraju taj svijet poslovni, korporatizma, na tragu čega su i mnoge one reklame koje postoje vezano uz razne ekonomske škole, visoke škole, pa vidite te sve neke mlade manekene obučene one kockaste košulje s naočalama. Svi se smiju, svi se zabavljaju i tako dalje, mada je stvarnost iza tih reklama uvijek drugačija. I ja naravno zapravo ne znam ništa o tom svijetu. I tako, onda sam si pomislio, dobro, mogu bi ja sad ukloniti tu svoju perspektivu iz glave, koja je ovako pomalo bi neko nazva ciničnom, i jednostavno shvati doslovce to što tu piše, inspire me, ili recimo neko pitao inspiriraj me i pisalo je u ovom najavi da treba nešto iz svog poslovnog životnog kao iskustva, kao mudrosti koje se skupaju i takve stvari, tako sam bar ja to shvatio. Pa si pomislio, dobro, da vidimo što bi ja zapravo uopće mogu reći na tu temu. I nije mi naravno ništa padalo na pamet, onda sam si zamislio da pričam nekom vrlo bliskom. Recimo da idem svojoj kćeri govoriti stvari koje su ono što mi se čini i što mi samo od sebi skoči kao da recimo jako važno kada kao nekakvi praktični savjeti skupljeni na temelju više ili manje bolnih iskustava ili gledanja ili tako dalje. Ne? Pa evo, kada sam krenuo razmišljati u tom smjeru, iskristaliziralo se nekoliko stvari koje naravno u sebi sačinjavaju i cijeli jedan svjetonazor, jer i sam posao koji čovjek traži, koji je neka vrst prijeke potrebe u životu, isto tako se ne može gledati odvojeno od onog kako čovjek vidi svijet, kako vidi stvari i kako vidi sebe u svijetu. Ali nije sve tako apstraktno. Dakle, kad sam recimo razmišljao što bi ja tako rekao nekom koji ima 19-20 godina, što ja kao znam, a on kao ne zna, palo mi na pamet da sam dosta puta u životu imao recimo posla s nekim ljudima koji su bili mlađi od mene i koji su počeli raditi sa mnom ili surađivati na razne načine. I ono što sam primijetio da mi se neki od njih izuzetno sviđaju i užitak mi je s njima raditi, sa drugima baš i nije. Uglavnom, ona osnovna razlika koja je činila dakle, granicu između te dvije skupine je bio to što su ti neki koji su dolazili pokazivali jedan nevjerojatni entuzijazam. I to je bio entuzijazam koji je bio lišen matematike, računanja, on je bio entuzijazam sam po sebi. Naravno da su se ljudi koji se susretali sa tim temama iz emisije Na rubu znanosti, bez obzira da li ih prihvaćali ili ne prihvaćali, ne može se osporiti da su one same po sebi zanimljive i neobične, da su se lako našli u tome. Međutim, radilo se o tome da su ti ljudi u stvari imali nešto drugo u sebi. Oni su imali jedno oduševljenje za koje sam siguran da bi zapravo u svakom poslu u kojem bi se našli bi pokazivali taj isti entuzijazam. To je bio nekakav entuzijazam znatiželje, to je bio nekakav entuzijazam u kojem je zapravo sve novo i svi ljudi uvijek žele raditi sa takvim ljudima, a zapravo nitko ne želi raditi sa nekim ko nešto stalno komplicira, projicira i tako dalje, što ne sad ne znači da čovjek treba nekako ostati bez svojeg ja i sad se ne znam savinut do poda pred svime što se događa, ali jedno je sigurno, kada bih išao nekome bliskom pričati kako da bude, kako bi se reklo, tražen, onda svakako bih rekao da je taj entuzijazam možda jedna od glavnih stvari zbog toga jer on oko sebe širi jednu dobru volju, dobru vibru, ništa nije teško, sve je lako, onda naravno tu kreću i razne zafrkancije i slično i uglavnom rekao bih da je taj entuzijazam ono što baš razlikuje neke od ljudi koji počnu negdje raditi od nekih drugih. Sad da li će se taj entuzijazam s vremenom izgubiti ili neće, uglavnom se ne izgubi jer taj entuzijazam je ono što čovjek nosi sam u sebi. Potom, druga, vidite, čak sam si dao truda da se napravim tu neke kao bilješke, da si malo sredi misli u vezi tih vrlo vrijednih savjeta životnih. Druga točka koju sam nekako primijetio, koju sam prvo morao sa sobom riješiti u životu, je to da su se vremena promijenile i svi mi nosimo u sebi nasljeđe nekih starih vremena. Ja sam recimo rođen u jedno vrijeme, pa sam gledao kako to vrijeme postaje neko drugo vrijeme, tranzicijsko razdoblje, pa je došlo do današnjeg vremena kada su se stvari na neki način promijenile, a ono što se u njima promijenilo i što možda ja vjerujem da danas još uvijek kruži kao neki mentalni virus i što stvara strah u ljudima, je to što su recimo prije bilo jako puno tih niša, bilo ih je dosta i u stvari su ljudi očekivali da će naći neku svoju nišu u kojoj će se spremiti i to je to. Tih niša ima i danas, samo ih ima značajno manje i zbog toga se događa to da vlada jedan onako
veliki strah, neizvjesnost među ljudima, što će biti, kako ću ja i tako dalje. Naravno da su to sve samo iluzije, niti prije nije bilo ništa bolje i drugačije nego sad, odnosno svaki čovjek ima neku svoju mikrosudbinu, nekom padne grah ovako, nekom padne onako. Pa ako i gledamo stare serije, recimo iz vremena, ne znam, Jugoslavije, pa vidimo da u Boljem životu ili tako dalje neka liječnica traži posao 5 godina, vidjet ćemo da se stvari baš nisu toliko promijenile. Ali ono što se promijenilo su zapravo, ili što bi se trebalo promijeniti, da bi čovjek bio nekako sređeniji sam sa sobom, bi bila recimo očekivanja. Dakle, danas ima manje tih niša, a ispod tih niša su isto valovi kao i prije, samo su još i veći. I sad čovjek može izabrati dva načina. Može izabrati da se za taj manji broj niša svi počnu jače boriti, grepst i na neki način pretvoriti sve u jednu borbu za preživljavanje. Ili može sa druge strane prihvatiti činjenicu da niša ima malo, da valova ima puno i da jednostavno počne na neki način razmišljati bolje o tome kako da surfa po tim valovima. U prijevodu, kad bi to sažao u jednu rečenicu, rekao bih da danas jednostavno, a to vrijedi skoro za sve djelatnosti, da čovjek jednostavno mora prihvatiti činjenicu da je sam sebi menadžer. To prije nije bilo tako, ali danas jednostavno čovjek stvarno treba razmišljati da je sam sebi menadžer, na taj način ga ništa neće dočekati nespremnim. Na kraju krajeva, ako uzmemo onu parabolu koju sam spomenuo sa valovima, čovjek dok surfa po valovima mora biti gibak, mora biti usredotočen, on mora biti također i budan cijelo vrijeme i mora biti spreman i na taj način se zapravo osjeća i živ. Kada pričamo o tom da je svaki čovjek na neki način svoj menadžer ili bi trebao biti, to sad ne znači da se čovjek mora prodavati kao što menadžeri to rade sa, ne znam, raznim pop zvijezdama i slično. To bi prije značilo u mojoj perspektivi to da zapravo čovjek stalno ima oko na nešto drugo i da se u stvari nikad ne uljuljka. Znači što god se događa, u čemu god da jesi, ako te nešto zanima više od nečeg drugog, rekao bih da je dosta zdrava navika to da čovjek ipak stalno gleda oko sebe, da gleda što još ima negdje oko njega, da vidi stvari koje mu se otvaraju ili stvari koje na neki način može raditi u svoje slobodno vrijeme ili za sebe samog, jer mi možemo pričati o nekakvim idealističkim promotivnim aktivnostima i uvijek na konferencije dovlačiti ljude koji rade neke zanimljive poslove i tako, ne. Međutim, ako iziđemo vani na ulicu, vidjet ćemo da to uopće nije praksa. Da većina ljudi, bez obzira o kojem statusu pričali, da li pričamo o nekom ko radi na kiosku ili nekom ko radi u banci i tako dalje, da vlada jedna velika zamorenost, da vlada odsustvo vremena i da se čovjek zapravo nema vremena baviti sobom. Međutim, ako on gleda iz te perspektive, da je sve na neki način u promjeni i da je on sad tu da kroz te valove se nekako nađe svoju vlastitu ravnotežu i da se u skladu sa njima kreće, odnosno da na neki način bude sam svoj takav nekakav menadžer, onda će on u stvari vidjeti oko sebe i mogućnosti, prilike, ne samo to, nego će na kraju krajeva imati stvari koje on dobro radi i koje će možda moći razviti, koje će možda jednog dana postati njegova profesionalna djelatnost, uopće ne odmah. Zbog toga jer kad si ti menadžer, onda si menadžer iz svog vremena i svojih interesa i svojih materijala i slično. Ono također što sam primijetio kod ljudi vrlo često jest da usprkos tome što kruži neka ideja da se, ne znam, ljudi boje nečeg takozvanog neuspjeha, što gore to značilo, ono što sam ja vidio na sebi i na drugima isto, da se ljudi u stvari puno više boje uspjeha. Kad velim uspjeha, pod uspjeh bi recimo definirao ne nekakvo penjanje po nekakvoj zamišljenoj društvenoj ljestvici, nego recimo nekakvo postignuće vlastitih ideja o tome što bi bilo zadovoljavajuće za tebe. Naravno da to u pravilu čak ne možeš ni znati, jer ti uopće nemaš pojma što se iza ugla krije i što se kotrlja, koga ćeš sljedeće sresti, kako će se stvari okrenuti. Tako da iz te perspektive možda je korisno, možda i nije, ali ja osobno sam u potpunosti odustao od svih planova koji nadilaze rok od 6 mjeseci do godinu dana, s obzirom da mi jednostavno iskustvo pokazalo sve planove u životu koje sam imao, nijedan se nije ostvario. Nijedan. Ali s druge strane su se ostvarili neki drugi koji uopće nisam mogao zamisliti. Znate, mi smo svi više ljudi. Sa 15 godina si jedan čovjek, s 22, s 25 treći, s 34 i kad se sjetim svojih težnje kad sam imao 20 godina ili prije, pa kad sam, ne znam, svirao u Fantomima, i što sam tad htio, kada sam pritom, naravno sam zanemario činjenicu da se vremena mijenjaju, da su danas se pojavile stvari u nekakvom svjetonazoru i pogledima koje uopće nisu bile prisutne niti blizu prije 15-20 godina. Znači, ti u stvari ne možeš baš puno tu planirati, možeš uglavnom biti spreman i reagirati, a također je bilo dobro, recimo, svi
ne znam koja bi bila paralela kod cura, ali kod dečki vrlo dobro znam kako bi opisao tu paralelu, to jest taj strah od uspjeha. Mislim, ako krenemo od nekakvih istinitih činjenica da većina dečki igra nogomet u životu u nekom razdoblju, onda se, svako od nas je našao u poziciji da nekako uspije predribljati sve druge ljude i da napravi nešto za što uopće nije mislio da je sposoban. Jer je smatrao za sebe da je prosječni igrač, obrambeni, da može ispucavati lopte, da će neki drugi davati golove. Međutim, kad se dogodi da tak nekog predribljaš i nađeš se pred golom, što se dogodi? Dogodi se to da odjednom počneš razmišljati, pa zar ću ja zaista dati gol? Pa to mi se nikad ne događa. Pa to je skoro nemoguće. A kako ću? Moram se osigurati. Hoću li odmah, hoću li prije, hoću li poslije? I što se događa? Dok ti tako razmišljaš, pukneš loptu, nisi usredotočen, više nisi u ritmu i ode lopta negdje lijevo desno. I upravo rezultat takvih promašaja, kad se čovjek nađe u izglednim prilikama koje pritom, što je paradoksalno sam stvorio, u stvari su upravo predstavljaju to što sam mislio kad sam rekao strah od uspjeha. Svi vrlo lako naprave 90% posla. To ide, pa i 95%. Ali kad treba prelomiti, kada nešto na čemu si dugo radi, odjednom treba postati oživotvorena činjenica, odjednom se čovjek uplaši jer zapravo ne može vjerovati da se to baš njemu događa. No velim, kako se zove, to je dobro imati na umu, a kako se s time nositi, to je uglavnom stvar prakse i vježbe, jer principi su jedno, a primjena tih principa u svakoj pojedinoj situaciji naravno zahtjeva kreativnost i razmatranje kako sad taj princip primijeniti u okolnostima ovih ljudi i ovih stvari ili nekih drugih ljudi i nekih drugih stvari. Ono što također što sam primijetio da je dosta korisno, to je stjecanje svih mogućih vještina koje čovjek može imati. Kad čovjek iziđe iz škole ili sa faksa, obično nema nikakvu vještinu. Ja se sjećam, kad sam završio fakultet političkih znanosti smjer novinarstvo, na koji se nisam upisao zbog novinarstva, nego zato jer u to vrijeme mi se činilo da taj fakultet ostavlja dosta vremena da bi se mogao baviti ono što mene zaista zanima, to je tad me zanimalo najviše, a to je svirka. Jednostavno se dogodilo da ne znam, došao sam na radio i onda su mi rekli, čuj, daj, moraš samo znati dvije bitne stvari. Prvo je da mikrofon okreneš prema sebi kad postavljaš pitanje, a drugo je da držiš ispod mikrofona žicu ovako prikvačeno jer inače će ti krčkat dok se miče. To ti nikad niko nije na faksu naučio. Ali to je recimo, što je prvo što ti kažu. Isto se tako sjećam, to mi je pričao stari kad je došao kao diplomirani inženjer građevinarstva na prvo gradilište u Zapruđu. On je gradio ceste, mostovi, plesao, petlju i tako dalje. I onda je pitao čovjeka na gradilištu, oprostite, kao, ajmo reći, kao narednika u vojsci, znači čovjeka koji bi po činu bio niži, ali ipak je tamo neka vrst džombe. Pitao ga što da radim, prvi dan sam tu. I ovaj mu čovjek rekao, pa ne znam, prvi dan, odite tamo kontrolirati da li su kamioni pretovareni. Ovaj mu je rekao, pa kako da znam da su pretovareni? Pa zar vi niste sad došli sa fakulteta, diplomirali građevinu? Pa jesam, ali tamo sam naučio 13 imena mušica na latinskom koje nagrizaju most. Tako da, kad čovjek shvati da zapravo samu vještinu neće uopće sredstvo jer obrazovni sustav jednostavno postavljen da ti ne daje nikakve vještine. A ti u stvari ako želiš u životu imati okolnosti, da imaš vremena i razmisliti, da imaš vremena i pustiti stvari koje te ne zanimaju i u miru Božjem pričeka da se pojave neke druge, korisno imati svakakve stvari koje uvijek čovjek može unovčiti ako mu treba. Znate ako netko zna njemački, može davati instrukcije, ako neko zna svirati gitaru, može uvijek zaraditi 200 kuna svirajući na ulici ako mu zagusti i slično. Na taj neki način stjecanje tih vještina skoro da nijedna nije uzaludna. Ja sam vidio ljude koji ovako rade jedan posao preko dana, a na večer besplatno rade neki drugi samo zato da bi to naučili u mjesec, dva, da nakon toga stvarno, ako ih bilo tko pita, oni mogu reći da to znaju. I takvo stjecanje vještina je vrlo korisno, osim što unapređuje čovjeka, zbog toga što daje značajni prostor i vrijeme u ona vremena kad čovjek na neki način se treba naći ili nađe u nekom vakumu, u nekom prelaznom razdoblju, koje se naravno uvijek nekako pretoči u nešto drugo. Onda, sad ću reći nešto što je možda malo suprotno od onog prvog vezano uz entuzijazam. Ja sam primijetio recimo nekim ugovorima o radu, recimo sa kladionicama, da piše jedna rečenica tvoja energija i vrijeme pripada tvrtki i tako dalje, trebaš ga maksimalno dati. Ja mislim da zapravo čovjek treba uvijek, na neki način se pobrinuti da ni u kom slučaju tvrtki ne da svoju energiju i vrijeme, jer tvrtka će to uzeti, ispljunut, potrošiti ga, a on zapravo neće od toga imati ništa, jer to na kraju krajeva nije njegova tvrtka. Tako da bih rekao da uvijek negdje treba čuvati nijedan dio energije i vremena za sebe. Ja danas je ta, recimo, svijest, rekao bih, dosta već raširena kod mlađih ljudi. Pričam s jednim prijateljem koji je direktor jedne izdavačke kuće, pa mi je rekao, ako ima recimo jednog dečka koji
radi kod njega, on ima 30 godina i baš mi je rekao kako su oni nekako drugačiji nego što smo bili mi. Pod mi je valjda mislio, ne znam, na mene, sebe, svoje prijatelje, jer ono nekako u nekakva manje cinična i manje jasno vidljivo iz izrabljivačka vremena, bi čovjek koji bi se negdje pojavio bio toliko sretan što nešto radi, dao bi apsolutno sve od sebe. A recimo ovi dečki danas isto to naprave, ti što god ga pitaš, on sve napravi vrlo brzo i efikasno, ali jedan dio sebe nikad nikom ne da. Taj dio sebe, onaj najbolji, onaj gdje je spreman trošiti se na živciranje i na stres, čuva za neke svoje projekte koje onda radi, festivale i tako dalje. I ja mislim da je to stvarno ispravno razmišljanje u onoj mjeri dok naravno ne zakida ono djelatnost primarnu u kojoj čovjek neki od nekog nešto očekuje. Ali to je moguće, na kraju krajeva to je i vrlo jedan dobar ispušni ventil, jer kad god čovjek ima više djelatnosti ili neke stvari koje možda paralelno ne može još ostvariti ili su povremene, ali koje ga drže, u tom slučaju je zapravo lako dolaziti u bilo kakvu sredinu. Pa znate, ako ljudi pričaju da je negdje poslovna sredina ili okružje loše ili je malo bolje i slično, ako ti imaš neku svoju ideju, nešto što te čeka poslije, nešto za što na večer živiš, tebi je zapravo potpuno svejedno što se zbiva oko tebe ništa ne može izbaciti iz takta. I zato jer te ništa ne može izbaciti iz takta, odjednom svi počnu misliti, gledaj kako je s njim lako, kako je on nekonfliktan, ovo ono, a ti u biti jednostavno ne mariš. Dosta, rekao bih, koristan stav, jedan nevezivanja i ulaganja zapravo u ono što te zanima samo po sebi, jer htio bih pričati doista o realnom svijetu, a u realnom svijetu ne funkcioniraju tako stvari da si čovjek nešto zamisli, pa ako ima dovoljno jaku volju će uspjeti, jer prije svega većina ljudi zapravo ni ne zna što želi, odnosno znaš što želi kad to sretne, ali ti ne možeš znati što želiš dok ne znaš da to uopće postoji. Tako da u principu su većina nekakvih ideja će se po putu mijenjati, jer bez obzira što god čovjek želio, pokazalo se da ipak na neki način sinkronicitet i druge stvari čovjeku dovode na put razne stvari. Osim toga, ono što sam još primijetio kod nekih svojih prijatelja, neki recimo imaju male tvrtke koje prodaju vodu i kavu, drugi ne znam su možda predsjednici raznih liječničkih zborova i slično. Ono što sam uočio gledajući njih sve do jednog, da nitko od tih ljudi uopće nikad nije radio primarno zbog novca. Novac je tu bio potreban i on je krvotok jedan da ti uopće održavaš sustav i sve to. Ali ono što je, zbog čega su i način na koji su oni radili, to je bila nekakva vrst, možemo reći, igre ili zabavljenosti. Drugim riječima, ono kako bi se u Americi reklo give and take. Znači malo nadmudrivanja, malo zabave, možda je upravo izraz igra najbolji, jer to više manje jesu sve igre. To su igre sa drugim ljudima, to su igre, zapravo su to isključivo igre s drugim ljudima, jer i svi fiktivni entiteti, države, tvrtke koje u stvari realno ne postoje, u stvari se oživotvoruju kroz ljudi i što god ćete raditi, uvijek ćete sretati ljude koji imaju neke svoje interese, neko vas hoće nešto zezut, neko neće, neko ti je odmah brat kad ga sretneš, srećim ćeš odmah se razumjeti i tako dalje, ali u svakom slučaju tu postoji jedna grupna dinamika koju ako čovjek doživi kao neku vrst igre, neku vrst doslovce sporta, možemo reći zabijanja golova ili video igrice, u tom slučaju na neki način, ako tako treba biti, novac i sve to što čovjek misli da će mu bi trebao težiti kao primarno cilj će na neki način stvarno doći samo po sebi. I moram priznati da sam to vidio bez iznimke. Dakle, svi oni koji su stvari i velikim i malim problemima, operacijama, dakle, pristupali kao igri, oni u stvari napravo ne mogu ništa izgubiti. Jer šta, ako se nešto i dogodi, samo su izgubili koji bod u igri. A kako je moj prijatelj u bendu rekao, s obzirom da sviram u nekom bendu koji tako nije baš jako uspješan, rekao je, kako se zove, mi jednostavno nikad ne možemo propasti. Zato ne možeš propasti dok nisi sam sebi rekao da si propao, nek se koturaš dalje. I to je zapravo živa istina na neki način. I taj pristup tim stvarima kao da su igra, u svakom slučaju daje jako dobre rezultate, a svakako čuva psihičko i fizičko zdravlje, rekao bih. Ne? Potom, bio sam više puta u situacijama kada su me nešto pitali da bih radio, što me malo onako šokiralo, možda je uplašilo, ili me možda bilo sram, ili tako nešto, pa bih rekao ne. I na tim primjerima, kasnije kad sam išao spavat pa razmišljao o tom i shvatio da mi se sve više sviđa to, bilo mi je jako glupo što sam rekao ne i bilo mi poslije glupo govoriti i reći da sam se predomislio. Pa sam onda shvatio da je puno bolji drugi princip. Znači, kad god te neko pita apsolutno bilo što, ti odmah kažeš da. Što god hoćeš da? Zato jer ti kad kažeš da,
ti uvijek bez ikakvih problema možeš drugi dan nazvati i reći, znaš kaj, ja sam se predomislio, ipak ne bih, a obrnuto ne možeš napraviti. U isto vrijeme si se na jedan značajan način, kako bi se reklo, lišio te silne muke, kužiš jel bi, ne bi, nadvladavanja samog sebe. A u ostalom, kad si jednom rekao da, onda ti sad već znaš da ti sutra to možeš ako hoćeš, što u prevodu znači da ćeš to vjerojatno i napraviti, jer sad ti ništa ne košta da probaš pa da vidiš kaj bi od toga bilo. Ne? Također, ima još jedna, recimo, rekao bih, formula koju sam ja dosta puta uspješno primjenjivao, koja je možda po svojoj naravi ovako malo metafizička, ali mislim šta nije metafizički. A tiče se recimo situacija u kojima se događa da se pred čovjekom nađu neki izbori koji su naizgled logički govoreći jednako dobri. Jednostavno, vi se ne možete odlučiti, svaki od njih ima nekih prednosti. Evo, baš sam sad tu pričao s jednom od vaših kolegica, gdje sam pričao profesorica o toj istoj temi, baš sjećam se kada me recimo moja kćer koja se upisivala u srednju školu i prošla u osnovnoj školi s 5, pa je sad bilo u opciji da će jednu od 3 gimnazije u školi, u Zagrebu, kako to već ide, koje odgovaraju njenim ocjenama i slično, da li će ići u kvartu Utrine, gdje je jedna takva, ili će ići, ne znam, tamo gdje je Mioc ili u Klaiću gdje je 5. gimnazija, tamo će putovati 45 minuta tamo naprijed, ovdje je s druge strane blizu, ali opet to je preblizu, osjeća stalno u kvartu. Kako riješiti tu dvojbu? Kako sad to riješiti kada zapravo ne znaš šta će biti, nemaš pojma kako će to u stvari izgledat, ne možeš predvidjeti da li će ti biti jako dobro što si daleko ili će ti biti to jako loše. Međutim, kad takve dvojbe uspješno rješava jedna jednostavna u stvari formula koju kad se čovjek zapita na neki način on zna i rješenje. A ja bih rekao da se može svesti u 3 riječi, a te 3 riječi bi bile, a to sam meni tada i rekao sam je, pa stvar ti vrlo sam samo izaberi put veće strasti i to ti je to. Sam me pitala kaj bi to bilo put veće strasti. U biti, to bi bio put šta ti od toga onako, kako bi se reklo, napetije, neizvjesnije, čeg te više strah. Što ti pobuđuje više osjećaja na bilo koji način. Mogu to biti pozitivni osjećaj, mogu biti negativni osjećaj. Naravno, ako su oni znakovi vibe, no, ne pričamo o takvim kategorijama, nego u ovim situacijama, jer nekad je potpuno jasno što čovjek neće. Ali u ovim situacijama gdje zapravo su na izgled pred njime 2 vrlo slična izbora i ti ćeš trenutno shvatiti da ako te nešto više rajca, ako te nešto više plaši, stvarate veće uzbuđenje, to možeš nazvati tim putem veće strasti i sigurno nećeš pogriješiti ako to i napraviš, a na kraju krajeva sretna okolnost da onak nikad nećeš znati da li si pogriješio s obzirom da se ne možeš vratiti unatrag pa isprobati neki drugi put. Pa ti s te perspektive zapravo to vrlo slično. I za kraj bih još rekao u vezi ovih stvari, molim? Odabraj školu u gradu. Da, odabraj školu, pa mislim bilo je sasvim jasno. Zato jer je izabrala put veće strasti. Ne? I za kraj bih htio reći kada se tako priča o svom svijetu posla i fakulteta i svega danas što je u stvari usmjereno na takav nekakav, rekao bih, kako su to ona grupa Boomtown Rats nazvala Rat Race. Mislim da bi čovjek zapravo trebao na neki način imati na umu kao prvo da sad to čovjek ne može znati koji ima 16, 17, 18, 20 godina, ali nakon nekog vremena će vidjeti jedan uzorak koji kod svih ljudi s kojima sam pričao isti. A to je sljedeće. Neke stvari dođu i čovjek se u njima snađe, dobro mu ide i tako dalje. I odjednom naglo propadnu, kao iz vedra neba, i pojavi se neke druge koje su potpuno drugačije naravi. Potom čovjek počne raditi to što je sasvim drugačije naravi. Nakon toga odjednom počne propadati to sa svih strana i negdje sa strane mu se počne događati nešto treće, što ne bi prihvatio da mu ovo sve drugo ne propada. I onda i prihvati i to. I tek nakon što je prihvatio prvu, drugu, treću, četvrtu stvari, tek nakon što prođe 10 i 15 godina, on odjednom se nađe u nekoj četvrtoj, koja odjednom postaje neka vrst sažimanja svega onog što je prije radio i potpuno postaje jasno u jednoj osobnoj mapi čovjeka kad gleda svoj život unatrag, koji je naravno naš pogled na svijet uvijek zapravo pitanje značenja kojem tome pridajemo i tako dalje. On zapravo potpuno jasno vidi, to skoro bez iznimke svi ljudi s kojima sam razgovarao o tim temama, to su uglavnom moji prijatelji s kojima nekad ovako kužim svijet, da se dogodilo da je vrlo jasno da je u prvom poslu stekao zapravo, uopće nije bilo bitno što je radio, je li nešto zaradio, koliko je zaradio, da li je napredovao u ne znam kakvom hijerarhijskom smislu, nego je naučio i upoznao jedan svijet. Na drugom koraku je upoznao drugi svijet, u trećem koraku je upoznao treći i odjednom se u četvrtom koraku pojavljuje neki posao u kojem je odjednom potpuno jasno da mu sve što je on učio ona prethodna 3 posla koji su bili potpuno razrodni, zapravo samo bilo priprema
za to četvrto, gdje se zapravo, da mu je to četvrto došlo 5, 10 ili 15 godina ranije, on tome naravno ne bi bio dorastao. Pritom se ne radi samo o nekakvom upoznavanju stjecanoj vještina, nego više upoznavanju jedne materije, jednog svijeta iznutra, jednog načina razmišljanja. Naravno, svaki tip posla sa sobom nosi svoj specifični način razmišljanja. Nema isti način razmišljanja i pobuđivanja čovjek koji piše scenarije za filmove ili čovjek koji projektira mostove i slično. I velim, za kraju svakako iz te perspektive dobro imati na umu, tako ih bar ja rekao, meni se čini da je za mene dobro imati na umu, a sad za vas nemam pojma, da na neki način nismo mi zapravo ni tu, mislim postoji, jest jedna prijeka potreba u životu, ali ona je isto tako dio nekih životnih okolnosti, postoje i druge razine života i nekakve obiteljske i obrazovne i nekakvi pothvati vlastiti u životu koje neko poduzme, pa mu je to isto neki izazov, možda će, ne znam, neko izabrati graditi kuću neko vrijeme, pa će se odjednom naći u nečem što uopće ne spada u njegov resor, ali ćete kako zapravo tamo, rekao bih, naići na puno izazova. Rekao bih da u stvari nije ključno pitanje koji će neko posao raditi, pogotovo zato jer ni ne zna što će raditi za 5, 10 ili 15 godina. To niko nema pojma. Nego na neki način imati ideju da i svi ti poslovi i sve to u stvari ipak služi na neki način da se čovjek pozabavi onim najbitnijim pitanjima za njega, a ovo su sve samo ogledala. Ta pitanja su uvijek ista tisućama godina i bit će ista dok god se ljudi rađuju na svijetu, a to su više pitanja za čovjeka tko sam i kako bi se reklo kamo ja to zapravo idem. Sad to kamo idem, to uglavnom je najbolje ne znati, zato jer ne znaš kud ideš i nemaš pojma gdje će to završiti. S vremenom možda stekneš neku ideju, ali na temelju iskustava, kada si se već puno put prevario u smislu takvih zaključaka, bolje ništa ne zaključivati. I sad ostaje ovo, tko sam, i onda u stvari ako dođeš do zaključka da si ti možda neki čovjek koji, slijedi neki put koji je tako napisan, kojeg baš ne razumije dobro, ali ako te vodi znakovima, sinkronitetima i nekim unutarnjim osjećajima, na neki način ne može puno pogriješiti, jer isto tako čovjek mora biti svjestan činjenice da nije u svačijem životu posao nema jednaku važnost. Nekim ljudima koja ja znam posao ide lijevom nogom, jer njihovi životni izazovi se kriju na sasvim drugim područjima. Obiteljskim, ljubavnim, zdravstvenim, tko zna kakvim. Dok kod nekih drugih ljudi upravo je taj problem u poslu, gledam to isto često puta oko sebe, stalno je u nevolji, nešto propada, ima uvijek tisuće priča za ispričati šta je netko nekome napravio, međutim ti kad to pogledaš zapravo vidiš da većina njih su generirane upravo zbog tih podsvjesnih programa koji ih neprekidno generiraju, jer ako baš hoćemo pričati realno o svijetu, mi cijeli život više manje pričamo sami sa sobom, a kategorija posla i svega toga, koliko god da se to čini kao da je to glavni imperativ, i sigurno jest jedan od imperativa života u praktičnom i organizacijskom smislu, ali uzeti ga samo njega kao glavni imperativ i kao mjesto gdje će se zadovoljiti sve težnje i postići potpuno zadovoljština i zadovoljstvo, to bih rekao da na neki način vodi čovjeka do situacije gdje, moglo bi se reći, izgubi neki značajni dio sebe, ali sretna okolnost što to svi ovako i onako, sve što sam ja sad tu ispričao, svi onako i ovako to prije ili kasnije shvate. Neko na manje bolan način, neko na više bolan, pa je zato bolje na manje bolan jer ovako te ne možemo ići. I uglavnom, to je bio recimo nekakav sukus nekih ideja koje sam ja uspio formulirati kad sam sebi zapitao kako bih ja i što korisno možda nekom rekao u kontekstu ove rečenice inspire me. Sad, poklonit ću ovu minutu i 32 sekunde nekom poslije mene. Hvala na pažnji i doviđenja.